posmatranju parlamentarnih izbora u Bugarskoj i situacija na Bliskom istoku. Ubiše se teme od značaja za BiH i za matične brojeve i za pola miliona nezaposlenih, o milionima onih koji su na rubu egzistencije. Sve dušebrižnici za svoj narod, pa se mora znati šta će biti na izborima u Bugarskoj, jer će to našoj djeci omogućiti bolji život. I na kraju, kad smo kod patriotizma, velikom BH patrioti Emiru Hadžiefizbegoviću od srca čestitam dobivanje hrvatske putovnice. Hvala vam lijepa, vraćamo se obje nimfu. Republika Hrvatska danas slavi Dan državnosti. Danas se obilježava historijska odluka o pokretanju postupka razdruživanja Hrvatske od ostalih bivših jugoslovenskih republika, a koju je Hrvatski sabor donio 25. juna 1991. godine. U povodu Dana državnosti Republike Hrvatske državni vrh položio vijence i zapalio svijeće na gradskom groblju Mirogoj. Predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović, predsjednik vlade Zoran Milanović i predsjednik Hrvatskog sabora Josip Leko položili su vijenac i zapalili svijeće kod spomenika Glas Hrvatske žrtve, Zid boli te kod grobnice narodnih heroja. Od 1991. do danas ima napretka u Hrvatskoj. Napredak, bolja budućnost i naravno poštovanje prema svima onima koji su učinili da imamo danas slobodnu i demokratsku Hrvatsku. Vrijedilo je svih žrtava, samostalnost i sloboda zemlje je tu, europska perspektiva je tu, vrijedilo je. Dan državnosti Republike Hrvatske praznik je kojim se obilježava historijska odluka o pokretanju postupka razdruživanja Hrvatske od ostalih bivših jugoslovenskih republika koju je Hrvatski sabor donio 25. juna 1991. godine. Prvi potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je potpuno uvjeren da će, uprkos kontradiktornim vijestima, Srbija u petak dobiti datum početka pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. I premijer Srbije Ivica Dačić se oglasio po ovom pitanju, rekavši kako je za Srbiju neprihvatljivo da se ponovo odlučuje o datumu u decembru prije nego što se otvore pregovori. Mi ne možemo da prihvatimo da stalno imamo jednu politiku novih uslovljavanja i stalnog izmicanja i pomeranja ciljeva sa kojima se suočavamo. Uveren sam u to. Ako pogrešim, također ću svoju grešku da priznam, ali ta greška neće biti proizvod lošeg rada Srbije ili manjeg angažovanja ili manje energije koje je Srbija uložila, već proizvod nečije političke volje koja sa rezultatima koje smo mi postigli nema nikakve veze. Tačna lokacija Edvarda Snowdena, koji je u nedjelju sletio u Moskvu iz Hong Konga, nije poznata. Međutim, ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov insistirao je na tome da on nije sletio u Moskvu, te da može garantovati da uopšte se ne nalazi na ruskoj teritoriji. U međuvremenu, osnivač Wikileaksa Julian Assange jučer je izjavio da je Snowden nao sigurnom, ali više detalja nije želio otkrivati. Otkako su novinari otkrili da je u avionu koji je trebao sletjeti u Moskvu umjesto Edvarda Snowdena pronađeno samo prazno mjesto rezervisano na njegovo ime, ne prestaju priče o tome gdje se nalazi i kako to da nije u Moskvi. Spekulacije da bi mogao biti na ruskom području razljutile su ministra vanjskih poslova te zemlje Sergeja Lavrova. Nemamo nikakve veze ni sa gospodinom Snowdenom, ni sa njegovim odnosom sa američkim pravosuđem, ni sa njegovim kretanjem po svijetu. Znamo da nije prešao rusku granicu i smatramo da su apsolutno neutemeljeni i besmisleni napadi kojima se pokušava optužiti ruska strana da ne poštuje američko pravosuđe, te da učestvujemo u zavjeri protiv Amerike. U međuvremenu su se pojavile informacije da je Snowden u Ekvadoru, čiji azil je zatražio, ali zvaničnici te zemlje kažu da su jedino dobili informacije iz američkog State Departmenta o tome da se ne miješaju u američko pravosuđe, te da Snowdenu ne odobre azil. Američki State Department je uputio usmeno saopštenje Ministarstvu vanjskih poslova Ekvadora, ali smo ih zamolili da nam pošalju nešto u pisanoj formi kako bismo mogli analizirati i razmotriti sve okolnosti koje nam mogu pomoći pri donošenju konačne odluke. Konfuzija o tome gdje se nalazi bivši djelatnik koji je radio na programima Američke nacionalne sigurnosne agencije i dalje traje, a pojedini američki mediji pišu kako su američke obavještajne agencije zabrinute
jer ne znaju koje, osim već objavljenih, povjerljive podatke posjeduje Snowden. Međunarodni posmatrači ocijenili su kako su parlamentarni izbori u Albaniji protekli relativno mirno uz nekoliko nepravilnosti, izvještava dopisnik agencije Anadolia. Na konferenciji za novinare specijalni koordinator Roberto Batelli izjavio je kako je izbore obilježilo aktivno učešće građana, ali se postavlja pitanje zašto još uvijek nisu prebrojani glasački listići izbora koji su održani još u nedjelju. Specijalni koordinator Roberto Batelli, koji je predvodio posmatračku misiju OSCE-a, izjavio je kako je atmosfera nepovjerenja između dvije glavne političke snage narušila izbornu klimu i ugrozila cijeli izborni proces. Atmosfera nepovjerenja donekle je ugrozila izborni proces. Ovo su bili važni izbori koji su ponudili istinsko rješenje u kritičnom vremenu za Albaniju. Sada je trenutak da politički lideri zemlje poslušaju odluku naroda. Batelli je izjavio da su međunarodni posmatrači pozitivno ocijenili proceduru zatvaranja glasačkih mjesta i prenos glasačkih kutija do centara za brojanje. Međutim, brojanje glasačkih listića prema njihovom mišljenju već je trebalo biti završeno. Činjenica je da su građani imali slobodu izbora, naravno uz manje probleme, ali moja je ocjena da je proces brojanja do sada trebao biti završen. Međunarodni posmatrači su ocijenili kako je predizborna kampanja bila mirna s izuzetkom rijetkih incidenata, te da je ugled izbora narušio tragični incident u kome je ubijen čovjek u Laču. Iz svijeta još izdvajamo i aktivnu potragu za teroristima u Njemačkoj te napad na predsjedničku palatu u Kabulu. A tokom dana je američki predsjednik telefonski razgovarao sa premijerom Turske o protestima u toj zemlji. Evo u nastavku i ostalih dešavanja u svijetu. U Bavarskoj, Baden-Wittenbergu i Saksoniji policija pretresa stanove islamista za koje se sumnja da su pripremali terorističke napade uz pomoć mini avionskih modela. Policija traga i za mogućim falsifikatorima novca za podršku Svetom ratu. Napadnuta je predsjednička palača u Kabulu. Talibani su preuzeli odgovornost. Policija je saopćila da su ubijeni svi napadači. Nije poznato gdje se u tom trenutku nalazio afganistanski predsjednik Hamid Karzai, koji ispred palače trebao da održi preskonferenciju za novinare. Američki predsjednik Barack Obama i turski premijer Recep Tayyip Erdogan ove sedmice su razgovarali o nedavnim hapšenjima u Turskoj i situaciji u ovoj zemlji nakon izbijanja protesta u maju. U jutrošnjem telefonskom razgovoru dvojica lidera su pričali o važnosti nenasilnog ponašanja vlasti i prava na slobodno izražavanje i pisanje medija. Obama i Erdogan govorili su i o situaciji u Siriji, gdje su se posebno dotakli pitanja hemijskog naoružanja. Katarski emir Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani abdicirao je u korist svog 33-godišnjeg drugorođenog sina Sheikha Tamima, što je rijedak slučaj u arapskom svijetu. Tamima bin Hamad Al Thanija je tako postao najmlađi suveren jedne arapske zalivske monarhije u historiji, gdje autokratski vladari prije smrti mogu da se uklane s vlasti samo u revoluciji. I za kraj informacija o vremenu. Sutra se u našoj zemlji prije podne očekuje sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Tokom dana mjestimično se očekuje povećanje oblačnosti, a samo ponegdje u višim planinskim područjima može pasti i malo kiše. Vjetar slab do umjeren sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 6 do 12, na jugu do 16. Najviša dnevna od 18 do 25, na jugu do 27 stepeni. Pratili ste još jedan obenim. U nastavku vašoj pažnji preporučujemo pregled sportskih dešavanja. Hvala na pažnji i doviđenja. Doviđenja.